Kako vi komentarišete ovaj potez? Šesta sezona Zadruge definitivno je došla do kraja, a kako je već najavljeno, veliko finale očekuje nas u četvrtak 8. juna sa početkom u 21 čas. Posle punih 10 mjeseci samo jedan od preostalih zadrugara sa najvećim brojem glasova publike osvojit će glavnu nagradu. A upravo u ovoj sezoni koja je najavljena i kao posljednja došlo je do velike promjene. Naime, poznato je da su u prethodnih 5 sezona zadrugari se borili za glavnu nagradu u iznosu od 50.000 eura, a veliki šef je odlučio da ove sezone poveća tu nagradu. Pobednik Zadruge 6 svojoj kući će otići bogatiji za čak 70.000 eura, što je i priznaćete više nego obična nagrada. Najvažnija odluka produkcije. 2 dana pred finale doneta odluka o ogromnoj promjeni. Reakcije masovne.